Hrvatska ratna mornarica i sve njene pripadnice i pripadnici dali su nemjerljiv doprinos našoj slobodi i demokraciji kao dio ukupnih oružanih snaga Republike Hrvatske. Danas smo ovdje evo proslavili Dan Hrvatske ratne mornarice. Sjetili smo se svih onih koji su kroz povijest dali doprinos našoj državnosti, a naravno posebno smo se sjetili palih hrvatskih branitelja. Danas, evo, Hrvatska ratna mornarica ovdje u Splitu živi i diše sa ovim gradom. Provode se brojne akcije, zajedničke akcije grada Splita i Hrvatske ratne mornarice na dobrobit naših građanki i građana. Hrvatsku ratnu mornaricu danas čekaju neki novi izazov, srećom ne oni kakvi su bili u vrijeme Domovinskog rata. Moramo štititi naše more, moramo brinuti o ukupnoj sigurnosti i Hrvatske i cijele Europe, ali isto tako i moramo odgovoriti na izazove poput mogućih ekoloških katastrofa, klimatskih promjena, trgovine drogom, oružjem, bijelim robljem i nekim drugim ilegalnim radnjama koje ne smiju naći podlogu na našem moru. Čestitam svim pripadnicama i pripadnicima Hrvatske ratne mornarice njihov dan. Siguran da će i nadalje sa puno predanosti i uspjeha ispunjavati svoje zadaće. Današnja Hrvatska ratna mornarica nastala je u rujnu 1991. godine u sudbonosnim danima Domovinskog rata, kada smo se u stvari spontano organizirali u pokušaju da odbranimo naše more i da otjeramo okupatorsku mornaricu. Nastali smo praktično ni iz čega, pa smo vrlo brzo izrasli u respektabilnu silu, dovoljno jako da otjeramo okupatora iz naših voda. Danas je Hrvatska ratna mornarica, ako mogu to reći, glavni instrument državne moći za zaštitu suvereniteta, integriteta i nacionalnih interesa na moru. U tom smislu mi smo i dobro obučeni, opremljeni i osposobljeni da izvršimo sve zadaće koje ovo društvo postavlja pred nas. Evo, danas proslavljamo Dan Hrvatske ratne mornarice, 23. godinu osnivanja Hrvatske ratne mornarice tu u našem gradu, u Splitu, i posebno nam je zadovoljstvo da se u dogovoru sa mornaricom to radi baš u našem gradu, u Splitu, prvi put od osnivanja mornarice. Još jedan put se zahvaljujem našoj mornarici na ovom zajedništvu i ukazanoj časti da Split bude domaćin 23. obljetnice, i nadam se će i u budućih godina isto tako mornarica se odlučiti za grad Split, za svoj grad na neki način, jer oni sami kažu da su u Splitu kući.